Dobrodošli u još jedno izdanje iz srca Europe. U Briselu se danas održava konferencija pod naslovom Sveci i službenici Božji podrijetlom iz Šibenske biskupije, sluga Božji fra Ante Antić, sveti Nikola Tavelić i službenica Božja sestra Klara Žižić, a služit će se i sveta misa. Domaćin konferencije i gostima iz Hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu Ivana Maletić, koju srdačno pozdravljam u studiju, kao i njezine i naše goste u prvom dijelu emisije, a to su generalni vikar Šibenske biskupije monsignor Marinko Mlakić i Nataša Bulić, s kojima razgovaramo o današnjoj konferenciji. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Hvala vam. Gospođo Maletić, najprije vama pitanje. Koji je povod ove konferencije i predstavljanje svetaca i službenika Božjih iz Šibenske biskupije ovdje u srcu Europe u Europskom parlamentu? Evo, htjeli smo u ovom prekrasnom vremenu do Šašća, kada smo zapalili upravo prvu svijeću na adventskom vijencu, iskazati veliku ljubav i poštovanje prema našim svetim osobama u Šibenskoj županiji i Šibenskoj biskupiji i prikazati zapravo to cijeloj Europi, cijelom svijetu, jer je to naš ponos, pokazati našu veliku ljubav i privrženost njima i želju da se zapravo na tom putu svetosti da budu pomognuti našim molitvama, našom ljubavlju i da se što prije ostvari i realizira proglašenje svetosti za službenika Božjeg oca Antu Antića, službenicu Božju sestru Klaru Žižić. A naravno, isto tako, ovo je dio priprave za proslavu 50. obljetnice svetosti svetog Nikole Tavelića, koja će biti 2020. godine, a Šibenska biskupija je započela s pripremom još prošlu godinu i zaista je to prekrasno koliko su oni u pravom trenutku pravovremeno krenuli sa obilježavanjima i pripremom i evo tome smo se pridružili ovdje u Briselu. Još jednom pozdravljam gosti iz Hrvatske, monsignor Marinko Mlakić. Koliko su ova tri sveca i sluge Božije, sveti Nikola Tavelić, sluga Božji Ante Antić i službenica Božja sestra Klara Žižić, bitni za Hrvatsku danas, za njezine vjernike i Hrvate, a koliko su oni bitni i za Europu? Ja mislim da su jako bitni, jer Hrvatska, a onda u tom smislu Europa, ipak je utemeljena na kršćanskim korijenima, na jednoj kršćanskoj tradiciji, na kršćanskom pogledu na čovjeka. A sveci, općenito u tom jednom kršćanskom ozračju, imaju ulogu da nam nekako pokažu jedan ideal kršćanskog života. I u tom smislu, dakle, oni nam nekako na svojim područjima u kojima su djelovali pokazuju najprije da je moguće živjeti jedan ideal kršćanske vjere. Dakle, i nama ostalima kao takvima vjernicima su u tom smislu poticaj. A s druge strane, oni i su među svecima, imate i jako puno osoba koje su društveno bile jako korisne, napravile velika djela. Ovdje možda je važno istaknuti majku Klaru Žižić, koja je osnovala družbu. Ja ne mogu zamisliti Šibenik bez sestara Franjevki, recimo. Ja volim uvijek kada to su naše sestre i Šibenik bi bez njih jako puno izgubio, ne samo Šibenik, nego i druga mjesta gdje oni djeluju, a djeluju i izvan Hrvatske. Dakle, i ona je samo jedan od mnoštva svetaca, utemeljitelja redova i drugih koji su u ovoj našoj hrvatskoj i europskoj baštini ostavili neprocjenjiva djela. Hvala vam, monsignore Mlakić. S nama je gospođa Nataša Bulić. Na konferenciji naslov vašeg predavanja glasi Uloga i utjecaj svetaca na društvo u kojem su živjeli. Pa kakav je bio njihov utjecaj na tadašnje društvo? Pa evo, lijepo je da smo se mi danas baš zapitali što ti sveci uopće znače u jednom širem okviru povijesnom. Zanimljivo je da su, iako različita vremenska razdoblja u kojima su djelovali, su obilježeni jako teškom političkom situacijom, a i gospodarskom u životima tih svetaca. Ne samo zbog osvajača, dakle zbog koji su bili na tom području gdje su praktički i službenica Božja Klara Žižić, a evo sveti Nikola Tavelić u samome Jeruzalemu, bili okruženi ljudima koji dakako evo nam mogu progovoriti o nekom današnjem vremenu jedne
jednih brzih promjena na koje se teško navikavamo, jednog okoliša koji je vrlo zahtjevan za nas i od kojeg često osjećamo strah. Zanimljivo je da baš u takvim zadanim okolnostima, vrlo teškoga života u tako neprijateljskom okruženju, kada su dosta ljudi živjeli teško, vidite, neki su se službenici baš odvojili po svom životu. Bilo je sigurno ljudi koji su pomagali jedni drugima, ali jedni su pomagali na osobiti način. Tako da su se povezali sa onim koji je postao pomoć mnogima. I time je učinio da jedna neprijateljsko područje od koje se, evo, znamo i službenica Božija Klara Žirić nije se željela odreći toga naroda, odgovoriti na potrebu naroda koji je bio izvan gradskih zidina i ostati upravo sa ljudima koji su bili potrebiti i na neki način, evo, pokazati da ni vrijeme, ni okolnosti, ni bilo što se događa ne može spriječiti čovjeka da se ponovno okrene na onom izvoru koji ima odgovor na sve situacije. Hvala vam, gospođo Bulić, i zahvaljujem na gostovanju i želim vam puno uspjeha na današnjoj konferenciji. I toliko u prvom dijelu emisije Srca Europe, kojem su gostovali generalni vikar monsignor Šibenske biskupije Marinko Mlakić i Nataša Bulić zajedno sa zastupnicom Ivanom Maletić, kojoj dajem završnu riječ u prvom dijelu ove emisije. Pa evo, ja bih zahvalila na dolasku našim gostima, predavačima na konferenciji, i mislim da je jako važno djelovanje, riječ koju oni pronose i njihovo djelovanje za današnjicu. I evo, posebno mi je drago što smo se okupili ovdje proslaviti šibenske svece, svete osobe, šibenske biskupije. I možda bi još mogli prije samog kraja da se monsignor Mlakić malo osvrne na ove priprave za 50. obljetnicu Svetog Nikole Tavelića. Izvolite. Da, evo, hvala lijepa. 2020. godine navrši se 50 godina od proglašenja Svetog Nikole Tavelića svetim, dakle od procesa, od završetka procesa kanonizacije. Treba naglasiti da je on prvi kanonizirani, dakle proglašeni svetac u hrvatskom narodu, i to je bilo jedno veliko slavlje, pogotovo ako se uzme obzir da to je bila ono 70. godina. Ali. Mi smo krenuli u to obilježavanje 50. obljetnice sa trogodišnjom pripravom. Dakle, u svetištu u Šibeniku ima jako puno događanja, posebno oko blagdana Svetoga Nikole Tavelića koji se slavi 14. studenog. Prošle godine je bilo, odnosno ove godine je bilo jedno hodočašće u Bosnu, jer je Nikola prije odlaska u Svetu zemlju, gdje je podnio mučeništvo, djelovao u Bosni kao misionar, i tu se skopilo isto nekoliko stotina vjernika iz svih dijelova Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Jedna od iduće godine Šibenska biskupija organizira hodočašće u Svetu zemlju na mjesto mučeništva Svetoga Nikole Tavelića. Ići će preko 400 vjernika. I naravno tu je bio i znanstveni simpozij i još mnogo drugih događanja, a vrhunac naravno toga bit će slavlje 50. obljetnice, to će biti 2020. godine na sam blagdan Svetoga Nikole Tavelića. Još jednom dobrodošli u emisiju Iz srca Europe. Pozdravljam u studiju 1 u Europskom parlamentu hrvatsku zastupnicu Ivanu Maletić i njezine današnje goste konferencije Sveci i službenici Božiji pod rijetlom iz Šibenske biskupije, sluga Božiji fra Ante Antić, sveti Nikola Tavelić i službenica Božija sestra Klara Žižić, a to su fra Ivan Brdarić, sestra Zdravka Gverić i fra Ivan Režić. Dobrodošli i lijepo što ste danas s nama na konferenciji i u studiju na ovoj emisiji. Gospođo Maletić, poznato je da su vaši korijeni podrijetlo iz Šibenika i Šibenske biskupije. Što vama osobno znači ova konferencija i predstavljanje svetaca i sluga Božjih iz vašeg kraja ovdje na vašem europskom radnom mjestu među vašim europskim kolegama iz drugih 27 zemalja članica? Pa osobno mi je želja da moje kolege vide koje bogatstvo imamo u našoj prekrasnoj Hrvatskoj, u Šibenskoj biskupiji, i nekako ovdje u Europskom parlamentu svatko kad govori tko je što je, prvo kaže ja sam, pa onda lokalno ja sam Šibenčanin, pa ja sam Hrvat, Hrvatica, ja sam Evropljanin, Evropljanka, i mislim da je to jako važno, svoje korijene dobro poznavati i u biti ponositi se i voliti to svoje porijeklo. A ja mislim
mislim da Šibenska biskupija i taj moj kraj zapravo, ako išta može posebno istaknuti, uz jako puno velikih znanstvenika, povijesnih, kulturnih, tradicijskih postignuća i dostignuća, ovo na duhovnom planu što nam donose Sveti Nikola Tavelić i službenica Božja sestra Klara Žižić i službenik Božji otac Ante Antić, to je nešto posebno. Znači, to je jedno veliko bogatstvo koje volimo, poštujemo i želimo pokazati cijelom svijetu. I to ćemo naravno danas vidjeti i na konferenciji. Gospodine Bradarić, na konferenciji ćete govoriti o životu i dijelu Svetog Nikole Tavelića, franjevačkog mučenika iz 14. stoljeća. Što je u ono vrijeme Nikola Tavelić značio svojim suvremenicima, a koje značenje i koju poruku Sveti Nikola Tavelić ima danas svojim Šibenčanima i svima nama ovdje u Europi? Pa, obično kad se susrećemo sa tim svecima koji su stoljećima malo udaljeni od nas, koji puta smo možda malo zabrinuti, imaju li oni neku aktualnu poruku za nas danas? Sve vremena je zapravo poruka naših svetaca, ne samo iz vremena Nikole Tavelića, nego i onih prvih mučenika naše crkve. Nikola Tavelić je živio u jednom vremenu kada je osobito franjevački red u crkvi imao, pa i danas ima, ali u to vrijeme imao izuzetno važnu ulogu za crkvu u tom smislu, dakle, da budu poslanici ili papini na ona područja gdje je katoličanstvo, dakle vjera, bila nagrižena od raznih hereza. Upravo se to dogodilo u Bosni toga vremena, gdje je prevladavalo i sve više, dakle, ugrožavalo jedinstvo crkve i nauk crkveni, jedna sljedba unutar crkve, Patarena ili Katara, Bogumila, kako se to kod nas zna reći. Tamo je, dakle, bio poslan Nikola i tamo je zajedno sa svojim drugovima, dakle franjevcima, djelovao 12 godina. Ono što je Nikola činio u Bosni, to je želio nastaviti i u Palestini, dakle u Svetoj zemlji, Isusovoj domovini. Nažalost, je, moramo čisto ovako reći, nažalost, završio je mučeničkom smrću, spriječen je taj njegov rad i to njegovo djelovanje. U svakom slučaju, Nikola Tavelić onda i danas ima istu svoju poruku, a to je da na tome putu donošenja radosne vijesti našega spasitelja u ovaj svijet ne trebamo uzmicati pred zaprekama, preprekama na koje nailazimo u našem životu, nego ustrajati u svemu tome i ići do kraja. Pa, na koncu ostaje uvijek kao vrhovno pravilo u svemu, a što je i njega vodilo, ono evanđeosko, dakle, nitko nema veće ljubavi nego darovati svoj život, dakle, za bližnjega. Eto, upravo je to učinio Nikola Tavelić, za bližnjega, i to onoga koji je bio na neki način suprotno od njega, eto, njegov, rekao bih tako, neprijatelj. Na današnjoj konferenciji bi upravo i na tu temu htio govoriti, baš iz razloga da Nikolu prikažem kao onoga koji je išao stvarati dijalog, a ne onoga koji je išao, dakle, agresivno nastupati prema bližnjemu. Hvala vam puno. S nama je sestra Gverić. Na konferenciji ćete publici predstaviti život i djelo službenice Božje sestre Klare Žižić, utemeljiteljice Hrvatske redovničke zajednice Družba sestara Franjevki od Bezgrišne. Kada je živjela Klara, po čemu se ona pamti, što je u vašoj biskupiji cijeloj Hrvatskoj i koja se paralela može povući za nas danas? Koje poruke sestre Klare i danas nama mogu biti vrijedne i korisne? Hvala. Kao prvo, na konferenciji o životu i dijelu majke Klare govorit će vice postulatorica kauze majke Klare, sestra Terezija Zemljić. A ja sam u ulozi poglavarice ove naše družbe. Naša majka Klara Žižić je za nas naša utemeljiteljica. Sretne smo, radosne i ponosne, jer je ona osnovala prvu hrvatsku franjevačku zajednicu autohtonu koja je nastala baš u našem gradu Šibeniku u drugoj polovici 17. stoljeća.
Naša majka Klara potječe iz Velike Župe, nedaleko Šibenika i Drniša, iz Župe Promjene. I to nam puno govori, jer je to žena bila jake vjere, koja se usudila u ono vrijeme turske najezde ostati vjerna Bogu, svome narodu, a kad je došlo do mirovnog sporazuma između turske i mletačke vlasti, onda su je same gradske vlasti pozvale da dođe u Šibenik. I ono, kao što smo već čuli, nastanila se izvan grada da bi bila što bliže malom čovjeku, putnicima, siromašnima, a ujedno je bio i lazaret, dakle gdje su bili okuženi, tako da je ona bila otvorena srca za sve potrebe ljudi, počevši od putnika, siromašnih. Evo, imale su one i svoj besplatni hospici i ljudi su znali da će kod sestara imati uvijek slobodno prenoćište i sve što je trebalo. Hvala vam na ovim informacijama o sestri Klari. S nama je i fra Ivan Režić. On će predstaviti nam ukratko i sažeti svoju temu konferencije, a to je sluga Božji Ante Antić, jedan od najomiljenijih svećenika prošlog stoljeća u Hrvatskoj. Kakav je bio njegov život, koja djela je ostavio i što nam on poručuje danas? Evo, drago mi je i čast mi je predstaviti tog, rekao bih, velikana Šibenske biskupije, koji je u biti najkraće živio na području Šibenske biskupije, ali je pronio, možemo tako reći, slavu Šibenika i šibenskog čovjeka diljem, dakle, Hrvatske. Susrećući ga, ljudi su sigurno u njemu upoznavali i zavoljeli i Šibenik. Dakle, Ante Antić je živio u vrlo teškim vremenima. Također, evo, kao i Nikola Tavelić i kao sestra Klara, to su vremena koja su na neki način odredila i sudbinu naše povijesti i obilježila nas trajno. On je, rekao bih, providnošću Božjom poslan u tom vremenu liječiti srca, pratiti duše, usmjeravati one koji su mu dolazili, ali prije svega duhovno odrediti svoju provinciju, jer je gotovo cijeli vijek bio odgojitelj, uz to što je bio ispovjednik i duhovni vođa. Evo, nekako za sobom je ostavio preko 4000 stranica ispisanih pisama, koja je pisao, odašiljao i bio u kontaktu s dušama koje je vodio. Među njima su bili i određeni biskupi, svećenici, redovnici, redovnice pogotovo, laici, obitelji, katehisti. Dakle, on je bio otvoren za sve i bio je čovjek širokih nazora, kulture i poticao je osim toga i na intelektualnom području brojne znanstvenike, teologe da budu što više involvirani u teologiji i da što više približe teološku misao i običnom čovjeku, a pogotovo u izobrazbi svećenika i teologa. Dakle, evo, on je za sobom ostavio duhovne spise, kojih ima, evo, 30-40 duhovnih spisa, ako krenemo nabrajati ih. Onda nakon toga, dakle, ostavio je za sobom brojna pisma koja se danas čuvaju u vicepostulaturi u Zagrebu. Dakle, on je, evo, možemo tako reći i spomenuti, časni sluga Božji. To znači da, evo, još očekujemo da Božjom providnošću dogodi, njegovim zagovorom dogodi se jedno čudo koje će biti potvrđeno i znanstveno, da bismo ga mogli uzdignuti na čast oltara, da bismo ga mogli štovati kao blaženoga. Dakle, poruka koju je on svojim životom odašiljao i odašilje i dan danas je zapravo život autentičnog Kristovog učenika, koji je sebi za program dao da se suobliči Kristu. Zapravo, svojim životom on je bio privlačan svima koji su ga susretali iz razloga što se je znao približiti malom, jednostavnom čovjeku, biti blizak, biti na usluzi i gotovo do svoje svetačke smrti je bio na usluzi onima koji su trebali ispovjed ili duhovni nagovor, odnosno duhovno vodstvo. I doista, kao svećenik, odgojitelj, ispovjednik i duhovni vođa, doista je jedna zvijezda koja sija na horizontu Hrvatske i naše duhovnosti i bitno je odredio, rekao bih, i svoju provinciju, ali i mnoge
duše koje je vodio na svim razinama i tekako i danas je privlačan. Fra Ivan Režić, hvala vam što ste malo približili lik i djelo i u ovoj emisiji našeg Ante Antića, sluga Božjeg. I recimo još da osim konferencije u Europskom parlamentu o šibenskim svecima i slugama Božjim, služit će se danas i sveta misa. I na kraju pitanje našoj hrvatskoj zastupnici Ivani Maletić, koliko ovakve konferencije, čiji je cilj prikazati lik i djelo svetaca rođenih u šibenskoj biskupiji, koji su svojim predanjem Bogu svjedočili ljubav prema čovjeku, povezuje i pokazuje koliko su Hrvatska i Europa trajno povezani kroz svoju vjersku i kulturnu baštinu i nasljeđe kao i svece i sluge Božje, i to ne samo iz ove šibenske biskupije. Da, pokazuju jako puno i pokazuju kako je to naša Hrvatska jedan biser Europe i Europske unije, da zaista možemo biti ponosni, a mi smo organizirali dakle i konferenciju i ovu emisiju s ciljem da pozovemo što više naše ljude da na molitvu, na post, na utjecanje našim službenicima Božijim, kako bi se ovaj put do blaženstva i onda svetosti ubrzao. To nam je naravno velika želja, jer to ide po njihovom djelovanju, ali je jako potrebna naša molitva i naše utjecanje, i mislim da ćemo zajedničkim snagama sigurno tome doprinijeti. Sveti Nikola Tavelić je uz sve nas, čuva nas i sigurno čeka isto tako dvoje službenika Božjih da mu se što prije priključi na tom oltaru svetosti. I evo, ja se zaista nadam da ćemo uspjeti u biti kroz ovo pokazati ljudima koliko je važno i kroz njihove živote i njihova svjedočanstva pokazati da je kršćanin zaista hrabra osoba koja se ne boji, koja je spremna na prihvaćanje, na ljubav, na uključivost, jer to su oni svojim životima svjedočili, i to naravno želimo što više gajiti u našem narodu kako bi Hrvatska bila zaista to svjetlo i ona najsjajnija zvijezda u Europskoj uniji. Kaže i poručuje zastupnica Ivana Maletić, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, i najljepše zahvaljujem svim gostima iz Hrvatske i Šibenika posebice u drugom dijelu Hrvatskoj zastupnici Ivani Maletić i njezinim današnjim gostima konferencije Sveci i službenici Božji porijeklom iz šibenske biskupije, sluga Božji fra Ante Antić, sveti Nikola Tavelić i službenica Božja sestra Klara Žižić, a gosti bili su fra Ivan Bradarić, sestra Zdravka Gverić i fra Ivan Režić. Najljepše zahvaljujem vama na sudjelovanju i dolasku ovdje u našu emisiju. Želim vam puno uspjeha u vašem radu i sve dobro, i naravno puno uspjeha svima onima koji će raditi na proglašenju blaženim i svetim našim službenicima Božjim. Ja sam Alen Legović i do skorog javljanja iz srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe. Uspjeli smo u dva dijela.